Hrvatska će predsjednika odabrati u drugom krugu 11. siječnja. Za mandat na Pantovčaku borit će se Ivo Josipović i Kolinda Grabar-Kitarović. Ivo Josipović odnio tjesnu pobjedu s 38,46% osvojenih glasova. U Vukovarsko-srijemskoj županiji najveći broj glasova osvojila Kolinda Grabar-Kitarović. Zimske službe spremno dočekale prve snježne oborine. Promet se uglavnom odvija nesmetano, prohodne i pješačke staze. Za njih su odgovorni građani. Komunalni redari od sutra kažnjavaju one koji se ogluše na upozorenja. U Vukovaru otvorena suvremeno opremljena tvornica lijekova, krema i sirupa. Poštovani gledatelji Dnevnika Vinkovačke televizije, dobar vam večer. Nakon prebrojanih 99,98% biračkih listića, prednost Ive Josipovića nad Kolindom Grabar-Kitarović na nedjeljnim predsjedničkim izborima iznosi tjesnih 1,24%. Naime, u prvom krugu predsjedničkih izbora Ivo Josipović osvojio je 38,46%, a Kolinda Grabar-Kitarović 37,22% glasova birača. Od druge dvojice kandidata, Ivan Vilibor Sinčić osvojio je 16,42%, a Milan Kujundžić 6,30% glasova, naveo je DIP u privremenim neslužbenim rezultatima izbora za predsjednika Republike Hrvatske. Obrađena su gotovo sva biračka mjesta. Glasovanju je pristupilo 47,14% birača. U Vukovarsko-srijemskoj županiji na izbore je izišlo 44,5% birača. Kolinda Grabar-Kitarović osvojila je najveći broj glasova kako na razini županije, tako i u svih pet vukovarsko-srijemskih gradova. Izlaznost birača u Vukovarsko-srijemskoj županiji od 44,50% govori da građani s istoka naše zemlje nisu toliko umorni od politike i glasovanja, unatoč tome što žive najteže i što je nezaposlenost dosegnula svoj vrhunac. To se može objasniti i time da su, odazivajući se izborima, shvatili da je sudbina uvijek u rukama onih koji biraju, a ne onih koji su na listi za biranje. Stanovnici Vukovarsko-srijemske županije većinom glasova mišljenja su da državu u idućem petogodišnjem razdoblju treba voditi Kolinda Grabar-Kitarović. Dobila je 49,52% glasova, za gotovo 20% više od Ive Josipovića. Ivan Sinčić, inače iznenađenje ovih izbora, u Vukovarsko-srijemskoj županiji dobio je 14,31% glasova, a Milan Kujundžić 4,01%. Pobjedu u prvom krugu predsjedničkih izbora HDZ-ova kandidatkinja Kolinda Grabar-Kitarović odnijela je i u svih pet gradova Vukovarsko-srijemske županije. Vinkovci su i ovoga puta pokazali da su vjerni HDZ-u. 52,66% građana s pravom glasa odazvalo se izborima. Kolinda Grabar-Kitarović osvojila je 45,78% glasova, Ivo Josipović 30,57%, Ivan Sinčić 15,56% i Milan Kujundžić 5,24% glasova. Vukovarci su u odnosu na Vinkovčane glasovali u nešto manjem broju. Na izbore je izašlo njih 40,48%. Kolindi Grabar-Kitarović dali su većinu glasova. Prati je Ivo Josipović, a zatim Ivan Sinčić te Milan Kujundžić. I u Županji je izlaznost na izbore bila dobra. Županjci su s 48,84% ukazali povjerenje Kolindi Grabar-Kitarović. Ivi Josipoviću dali su 30,01% glasova, Ivanu Sinčiću 16,11% i Milanu Kujundžiću 3,62% glasova. Otočani pak, njih 54,51%, uvjereni su da je Kolinda Grabar-Kitarović najbolji izbor za predsjednicu države. Ivo Josipović dobio je 20,21% glasova, a slijede ga Ivan Sinčić i Milan Kujundžić. Iločani su s 51,09% glasova povjerenja ukazali Kolindi Grabar-Kitarović. Ivo Josipović osvojio je 30,18% glasova.
i većina općina dala je prednost HDZ-ovoj kandidatkinji Kolindi Grabar-Kitarović. Analizirajući rezultate po općinama, svojevrsno iznenađenje je Babina Greda u kojoj je SDP na vlasti i koja je ukazuje povjerenje toj opciji. Ovoga puta većina Babogredaca, njih 50,29, odlučila se za HDZ-ovu kandidatkinju uvjereni da na čelu države treba doći do promjene. Ivo Josipović dobio je 34,67% glasova. U Gunji pak obrnuta situacija. Ivo Josipović dobio je 51,19% glasova, znatno više od Kolinde Grabar-Kitarović. Josipović je u prvom krugu izbora većinu glasova odnio u vukovarsko-srijemskim općinama s većinskim srpskim stanovništvom. Vidjeli smo po rezultatima iz prvog kruga Kolinda Grabar-Kitarović u najistočnijoj županiji ima prednost. To su komentirali vukovarsko-srijemski župan te gradonačelnici Vinkovaca i Vukovara, čija je Grabar-Kitarović i stranačka kandidatkinja. Prije svega bi se zahvalio svima koji su glasali u našoj županiji za Kolindu i cijelo Hrvatskoj. Rezultat je jako dobar i u našoj županiji u Hrvatskoj. Pokazalo se da 38% izjednačeni rezultate gospodina Josipovića i Kolinde i mislim da 62% ljudi su pokazali da ne prihvaćaju politiku vođenja Hrvatske države kao što je to Josipović radio i da je program Kolinde shvatilo 38% ljudi i sad je za njen program za razvoj, za poduzetništvo, razvoj radi mjesta, za boljitak Hrvatske, za bolju Hrvatsku, da je prepoznao da će u drugom krugu Kolinda pobijediti. Kako komentirate evo rezultat mladog Sinčića? Mnogi su iznenađeni što je dobio toliki postotak, nitko vjerujem nije očekivao. Pa jeste on iznenađenje, a to je na neki način odgovor ljudi na politiku koja je dosta prljava politika i dosta stanje u Hrvatskoj zbog radnih mjesta, zbog odlaske mladih i tako. Moram iskreno reći da smo vrlo zadovoljni rezultatom izbornim, posebno mi članovi Hrvatske demokratske zajednice, obzirom da je naša kandidatkinja gospođa Kolinda ostvarila stvarno izuzetan rezultat i da je dostigla evo kandidata druge strane, odnosno gospodina Josipovića koji je aktualni predsjednik, tako da je naravno imao i određene prednosti, posebno medijske na nivou Hrvatske. Ovo je izuzetan rezultat, ja bih htio zahvaliti posebno evo svim biračima koji su jučer izišli na izbore unatoč ovim teškim uvjetima, snijegu, nevremenu i preko 53% u Vinkovcima, što je izuzetno evo dobar i postotak, ali dobar znak da ljudi ipak žele novoga predsjednika, da ga žele sami izabrati. Moram reći da je rezultat u Vinkovcima i u županiji izuzetno dobar, da smo jako zadovoljni s ovim rezultatom i da naravno očekujemo pobjedu gospođe Kolinde u drugom izbornom krugu. Moram reći prvo da sam izrazito zadovoljan rezultatima, pogotovo rezultatima glasanja u gradu Vukovaru i na nivou županije Vukovarsko-srijemske. Kako komentirati rezultate? Jasno da su ankete koji toliko puta do sad govorile krivo, da su napuhivale u korist jednog kandidata protežirajući gospodina Ivu Josipovića na uštrb ostalih kandidata i da to nije dobro. Još jedan poziv svima koji jole vole ovu zemlju, koji jole vjeruju da snaga ove zemlje leži u nama, u ljudima koji vode ovu zemlju, koji rade za ovu zemlju, da daju svoj glas Kolindi Grabar-Kitarović, budućoj predsjednici, jer sa njom će, siguran sam, krenuti jedno novo vrijeme za Republiku Hrvatsku. Izbori su i među građanima danas jedna od glavnih tema, naime najviše se razgovaralo o izbornim rezultatima. Ako je suditi prema našim slučajnim ispitanicima, za većinu građana rezultati su očekivani. Dan nakon izbora, kao i obično, svi razgovori započinju i završavaju izlaznosti na izbore i osvojenim glasovima koje su dobili kandidati. Za neke su rezultati očekivani, za neke pa građane ne. Pa rekao bih malo iznenađenja obzirom na ankete koje su predviđale veću razliku između Josipovića i Kolinde. Pa nije baš očekivano, ali... S obzirom kakav je bio ovaj odaziv i birača, bilo je za očekivati da će te dvije opcije prevladati, a ove ostale, jel da, nemaju tu neke prevelike šanse. Pa očekivano. Nemam šta drugo reći. Pa šta je predsjednik ovdje? Fikus i ništa drugo. Pa očekivanja su takva kakva je... su i ispala, mislim, ništa nismo drugo
Nisam drugo ništa ni razmišljao. To se tiče ovlasti, bilo bi bolje da ima malo više ovlasti. Upravo stoga neki građani umorni od svega kažu kako ne vide bolje sutra, pa nisu željeli ništa ni komentirati. Joj, ne bih o tome. Ne bih o tome. Lošo će nam biti, nema šta. Pa znate šta, nisam ih baš ne radila. No ono što će ostati upamćeno kada je riječ o ovim šestim izborima za predsjednika u neovisnoj Hrvatskoj jest znatan broj glasova koji su građani dali Ivanu Sinčiću iz Živoga zida, do jučer anonimnom političaru. Glas za Sinčića bio je glas onih koji smatraju da su promjene nužne i da politička scena treba nova lica. Dali su do znanja, ali ja mislim da to treba jako dosta vremena još da bi se tu uopće nešto promijenilo. To što on govori je dosta ljepljiva stvar za puno ljudi. Svi smo mi osjetljivi na problema koji nas tište, koji on prepoznao i otvoreno rekao, ali bojim se da ne nudi rješenje za njih, pravo rješenje kako bi se to moglo realno napraviti. Pa narodu je već svega, nema povjerenja i tako, mislim, još on mlad, kako on kaže, ali narod se to malo, može se dati, što on kaže odlično. Po meni možda i nije iznenađenje, ja sam čuo već prije za tog čovjeka. 3 milijuna 800 tisuća birača imalo je pravo glasa na predsjedničkim izborima. Glasovalo se na sveukupno 6350 biračkih mjesta, u Hrvatskoj na 6260. Čak 22 tisuće promatrača pratilo je izbore. To je najveći broj promatrača u posljednjih nekoliko izbornih ciklusa. 794 ih je izbore pratilo ispred 5 nevladinih udruga. Ostali su bili ispred političkih stranaka koje su stajale iza 4 kandidata za predsjednika, odnosno predsjednicu države. Hrvatskoga predsjednika biralo se većinskim izbornim sustavom. Budući da nitko od kandidata nije dobio 50% plus 1 glas više, ide se u drugi krug za 14 dana. 11. siječnja 2015. godine, kada će Hrvatska izabrati predsjednika ili predsjednicu. Na prvi snijeg ove zime morali smo pričekati sve do kraja prosinca. Snježna priča počela je u nedjelju u 3 sata i nije prestajala gotovo puna 24 sata. Zimske službe spremno su dočekale prve snježne pahulje. Državne i županijske prometnice u nadležnosti su Cestinga, a o 160 km vinkovačkih, od toga 62 km prvog prioriteta, skrbi Cestorad. Parkiranje u Vinkovcima naplaćivalo se samo u primjereno očišćenim zonama, a komunalni redari kazne za neočišćene pješačke staze naplaćivat će sutra. Neodgovorne građane danas su samo upozoravali. Prvi snijeg ove zime nije iznenadio nadležne zimske službe iza čijih je djelatnika napornih 30 sati. Čujemo, kamioni se ne gase praktički. Da. Znači, cijelu noć u principu smo radili. I dan isto, znači proširivanje, solenje. Ne moram pitati, je li naporno? Zavisi, kad se navikne, baš i nije, ali sve u svemu je. Parkiralište Natice starije Vinkovci danas je bilo prazno, vrlo znakovito, sva su vozila u pogonu, neovisno o tome što se snježne pahulje ne spuštaju od prošle noći. Evo, jutro se bila niska temperatura, jučer su radili, u stvari do jutra, do podne su radili. Svi kamioni imaju i po 20 sati rada. Natice starija Vinkovci, odnosno Cesting DOO, skrbi o 100 km državnih i 250 km županijskih cesta kojima se promet uglavnom odvija nesmetano. Povremene probleme pričinjavaju jedino zapusi sjeveroistočnog vjetra koji vraćaju snijeg na cestu, pa se mjestimične poteškoće ipak ukazuju. Ja baš iz Tovarnika sam danas došao ovdje u Vinkovce. Put je da ne možeš voziti brže od 50-60 i to na mjestima ne možeš ni toliko. Stanoviti problemi pojavljivali su se danas i s parkiranjem u Vinkovcima. Sav snijeg s prometnica i pješačkih staza zgrnut je na parkirna mjesta, a dodatni problem pričinjavaju i neupogonjena parkirana vozila zbog kojih je neka parkirna mjesta bilo nemoguće očistiti. Inače, u parkirnim zonama koje nisu primjereno očišćene, danas se nije obavljala kontrola naplate. Tamo gdje su postojali uvjeti za parkiranje, naplaćivala se uobičajena tarifa.
Iako su uvjeti, odnosno ne uvjeti u konkretnom slučaju vrlo rastezljiv pojam, doznali smo kako je ova lokacija danas jedna od onih na kojima se nije obavljala kontrola parkinga. Međutim, gradski komunalni redari imali su pojačane aktivnosti. Predmet njihova zanimanja bile su pješačke staze za čiju su prohodnost, sukladno odluci o komunalnom redu, odgovorni građani, odnosno pravni subjekti. Propis nalaže da je svaka fizička ili pravna osoba obvezna očistiti pješačku stazu u dužini svog objekta. Primjer dobre prakse građanske odgovornosti zatekli smo u Vinkovačkoj Dugoj ulici. Pa evo, treba očistiti da ljudi ne padnu, ipak. Kada se neko slomi ruku, nogu, to je ovako malo gadnije stvar, pa ne treba. Ima i onih koji nisu bili tako ažurni, poput savjesnog građanina Šandora. Dosta je vinkovačkih pješačkih staza i tijekom ponedjeljka ostalo neočišćeno, što je neodgovorno, ali i kažnjivo. Kazne su za fizičke osobe 400 kuna plus 100 kuna troškovi sudskog postupka, a za pravne osobe 1000 kuna plus 100 kuna za troškove plus odgovorna osoba 400 kuna plus 100 kuna, tako da nisu male kazne. Tijekom današnjeg dana komunalni redari su neodgovorne građane samo upozoravali, no svima onima koji se ogluše na upozorenja sutra ispisuju propisane novčane kazne. A novčana sredstva, i to 9000 kuna, prikupili su članovi Povjerenstva za ravnopravnost spolova Vukovarsko-srijemske županije. Pokrenuli su humanitarnu akciju, prikupili novac i donirali ga Sigurnoj kući u Vukovaru. Sigurna kuća Vukovarsko-srijemske županije otvorena je u Vukovaru 2008. godine. Od tada skrbi za žene i djecu žrtve obiteljskog nasilja, kojih je trenutno u kući 9. Taj broj uglavnom podjednak. Nekad je više, nekad manje, nikad ne znate, to su hitni slučajevi koji jednostavno samo dobijete poziv i odmah imate smještaj. Pa osim smještaja korisnicima se nudi znači ta egzistencijalna potpora, znači psihosocijalna potpora, zatim oni radimo kreativne radionice kako bi neka psihoterapija da se osjećaju korisnima, dizanje samopouzdanja. Žene u prosjeku ostaju u kući 3 mjeseca. Voditeljice sigurne kuće već znaju za što će namijeniti doniranih 9000 kuna. Osigurati im razne posteljine, ručnike, madrace, za sva neka potrebna sredstva koja su nužna, koja je zamjenska roba, koja se troši za razne popravke, također televizor neki da djeca mogu uživati gledajući crtiće. Akciju prikupljanja sredstava organiziralo je Županijsko povjerenstvo za ravnopravnost spolova, koje u Vukovarsko-srijemskoj županiji djeluje od studenog prošle godine. Svoje priloge dali su članovi povjerenstva, ali i brojne fizičke i pravne osobe. Zadovoljni smo sa odazivom ljudi. Naravno, da je bilo više, bilo bi još bolje, ali s obzirom da smo prvi put organizirali, s obzirom da ekonomska situacija u našoj državi, pa tako i ovdje u Vukovarsko-srijemskoj županiji, nije neka zavidna i mi smo zadovoljni tim. Istu akciju planiraju i sljedeće godine, kao i dosadašnje aktivnosti usmjerene na isticanje prava žena, najavili su. Nadaju se formiranju povjerenstava u mjestima i gradovima gdje ona ne postoje. Jer mislimo da je bitno da se na nižim nivoima jednostavno ljudi uključe u te aktivnosti, da žene na lokalnom nivou mogu da kažu koji su to problemi i naravno da se aktivno uključe, da učestvuju i da daju svoj doprinos u radu u tim sredinama. U novoj godini Povjerenstvo za ravnopravnost spolova Vukovarsko-srijemske županije poželjelo je što manje korisnica sigurne kuće, odnosno što manje nasilja nad ženama i djecom. I u nastavku dobra vijest iz Vukovara, svečanim otvorenjem u rad je puštena suvremeno opremljena tvornica za proizvodnju lijekova Jasenka. Njezin vlasnik i investitor je Radvan Žuhadar, koji je domovinu Siriju još 1969. godine zamijenio Hrvatskom. Svečanim programom i presjecanjem vrpce s radom je krenula tvornica lijekova, medicinskih proizvoda, dodataka prehrani i kozmetike Jasenka u Borovu naselju. Vlasnik Radvan Žuhadar istaknuo se i svojim humanitarnim radom i pomoći u Domovinskom ratu. Prisjetio se ratni ministar Andrija Hebrang, koji je tvornicu otvorio zajedno sa Žuhadarovom suprugom Jasenkom, po kojoj je i dobila ime. Tvornica površine 6000 četvornih metara djeluje kroz 3 odjela.
Pa mi ćemo za sada proizvoditi masti, kreme, sirupe i imamo i tabletirke, kapsulirke i tak. Da, uglavnom, sada je naša najveća koncentracija na masti, kreme i sirupe. Ono na što smo mi jako ponosni je to da je ta proizvodnja izgrađena u skladu sa svim zahtjevima dobre proizvođačke prakse koje vrijede za farmaceutsku industriju, tako da će ti naši proizvodi biti vrhunske kvalitete. I moći će se izvoziti na sva svjetska tržišta, kažu iz nove uzdanice vukovarske proizvodnje. Morate imati viziju, morate imati dobrog marketinga, jer investicija od 10, 10,5 milijuna eura da bi prodali 30 ljekarni u Hrvatskoj, to nema šanse. Vi ne možete opstati, svaki koji ima u glavu da će i nešto proizvoditi, on mora shvatiti da mora imati jedno veliko tržište da može opstati, znate. U izgradnju i opremanje objekta uloženo je oko 10,5 milijuna eura, a tvornica zapošljava 15 djelatnika. Svoju priliku dobili su i mladi, obrazovani, nezaposleni ljudi. Magistru inženjeru molekularne biotehnologije Nikoli Zimi iz Iloka ovo je prvi posao. Jako puno mi znači, to je stvarno velika čast i odgovornost i prezadovoljan sam da sam uspio dobiti posao ovdje u Vukovaru. Cijela priča o Vukovaru je krenula 1990. godine kada je Radvan Žuhadar otvorio prvu privatnu veledrogeriju. Onda iza toga smo preselili u Zagreb. Mi smo taj posao počeli smo sa dvoje ljudi, sad nas ima zaposleni u ljekarnama i u tvornici oko 580 ljudi. Otvaranje tvornice Jasenka značajno je i za Vukovar i za cijelu Hrvatsku, slažu se čelni ljudi županije i grada u kojem je danas 3000 nezaposlenih. Nova radna mjesta, proizvodnja kvalitetna, proizvodnja lijekova, novih radnih mjesta, ono što treba Hrvatsku, što treba u Vukovaru. Gospodin Žuhadar i supruga su pomagali ovaj kraj i poslije rata i obnovi, kao danas ovako radno mjesto novo, to je pohvalno i zahvala. Što ponajprije trebamo izraziti i istaknuti da je riječ o proizvodnom pogonu, visoke tehnologije u farmaciji, znači jednoj grani industrije koja za sad nije bila prisutna u gradu Vukovaru. Prostora za otvaranje radnih mjesta ima, da prostora za rast i napredak ima, samo treba znati kako se postaviti i na pravi način razgovarati sa ljudima. Upravo je gospodin Žuhadar jedan od tih svijetlih primjera. Ono što posebno raduje jeste da će se povećanjem proizvodnje u budućnosti otvoriti još radnih mjesta. Vinkovački Rockmarine Fest proteklog vikenda privukao je brojnu publiku, ali i poznata imena domaće rock scene. Ovo je sedmi po redu festival koji je ponovno opravdao titulu najuspješnijeg zimskog festivala u Hrvatskoj. Dokaz da su Vinkovci grad roka svakako je i Rockmarine Fest festival. Proglašen je godinama već najuspješniji zimski festival u Hrvatskoj. Došlo nam je dosta gostiju iz Bosne i Hercegovine, iz Srbije, tako da on postaje i međunarodnog karaktera. Marin Fest je humanitarni festival za Bubamaru, za pomoć djeci s posebnim potrebama, svima koji imaju potrebu. Tu smo, evo, dok je Marin Festa, bit će tako. I prema svemu sudeći bit će, jer dokaz je puna vinkovačka vanila. Nastupili su Septika, The Carambol, Brkovi, Radio Luxemburg, Luxus Lord, u prvoj te u drugoj večeri, Lolo Brigida, Greta, Led 3, Jonathan i naravno domaće punčke. Djevojke ne skrivaju zadovoljstvo uspješnim održavanjem Rockmarine Festa u rodnom gradu. Sve više ljudi zna za taj festival i ovo je zapravo jedan od rijetkih prilika da bendovi od svuda mogu doći i da dobiju dobru publiku i da bude lijepa večer. Nadolazeća godina za punčke itekako je lijepa, ali i radna, jer krajem 2015. godine najavljuju izlazak novog albuma. Dobra godina kako za rokere, tako i za udrugu Bubamara. Sva prikupljena sredstva od prodaje karata namijenjena upravo njima. Kao i svake godine humanitarni karakter, ove godine sredstva idu za posebno prilagođeni prijevoz. Imamo tri kombi vozila koja, evo, da ne bi stojala parkirana, oni idu, evo, na gorivo i nekoliko mjeseci, uvjeren sam od prihoda, će oni voziti osobe s invaliditetom iz cijele županije na adrese na koje to oni žele. Dok je Rockmarine Festa kvalitetnih rock imena publike, ne treba strahovati, jer čini se opravdavaju titulu najuspješnijeg zimskog festivala.
A kako to izgleda kada djeca zapjevaju prigodne božićne pjesme ili pjesme popularnih hrvatskih ili stranih izvođača, posjetitelji su mogli čuti na dječjem božićnom festivalu Radost Božića u Vinkovcima. Imao je humanitarni karakter, a organizirala ga je radiopostaja Vinkovci pod pokroviteljstvom grada Vinkovaca te općina Jarmina, Ivankovo, Andrijaševci i Cerna. Biti najbolji među najboljima za nijednog mališana koji je nastupio na završnom koncertu nije bilo lako, no ipak netko je morao biti odabran, a to je učinjeno na priredbama koje su prethodile završnom koncertu, a održane su Andrijaševcima, Cerni, Jarmini, Ivankovu i Vinkovcima. Nastupilo je čak 70 mališana. Na završnom koncertu nastupio je 21 mladi izvođač. Mi bi da su ljudi sretni, bar prosincu. Nakon nekoliko godina pauze, radiopostaja Vinkovci ponovo je domaćin jednog ovakvog festivala, božićnog festivala. Mi se nadamo da će ova tradicija božićnih festivala biti nastavljena i narednih godina, s tim da će biti još masovnija i vjerojatno još bolja. A da je festival bio pun pogodak i da se na završnoj večeri tražila stolica više, dokaz je prepuna dvorana gradskog kazališta. Mnogi su došli bodriti djecu koja su se odvažila zapjevati i koja su pokazala svu svoju svestranost, nastojeći uz izvedbu osmisliti i što bolji scenski nastup. Stoga, bez obzira na plasman, svi koji su nastupili zaslužuju sve pohvale. Troje najboljih odabrala je stručna prosudbena komisija u kojoj su bile profesorice glazbene škole Josipa Runjanina iz Vinkovaca. Sredstva prikupljena od sponzora i poslovnih partnera Novosti kao organizatori koncerta donirat će udruzi Mladi protiv gladi iz Vinkovaca za potrebe socijalne samoposluge. Stoga je uz radni naslov Radost Božića festival zbog svog humanitarnog karaktera imao i podnaslov Mladi za mlade protiv gladi. Na kraju dnevnika samo poziv da ostanete uz program Vinkovačke televizije. Hvala što ste i večeras bili s nama. Doviđenja.